Jedan je, odgovaramo sa predsjednikom stručno-trenerske komisije i trenerom prve momčadi Atifom Šaronjićem. Dobro večer. I... Dobro večer, pozdravljam gledalce TV Marijana. Povod za ovaj naš razgovor je osvojeno treće mjesto, ekipno treće mjesto na prvenstvu Jugoslavije u Katama. Pa da počnemo malo sa povješću kluba, da kažemo od kada ovaj klub djeluje. Karate klub Jadran jedan je od najstarijih karate klubova u Splitu i postoji negdje od 73. četvrte godine i u tom periodu ima osvojenih niz vrlo značajnih rezultata. Svo to vrijeme na neki način može se reći da je karate klub Jadran afirmisao karate sport u Splitu, Dalmaciji pa i šire. Koja je godina bila najuspješnija za karate klub Jadran? Za karate klub Jadran je najuspješnija bila 1986. godina, kada je karate klub Jadran bio jedan od najuspješnijih klubova u Jugoslaviji. U tom periodu pominjem samo da je bio ekipni prvak Jugoslavije u izvođenju kata i još 2, 3, 4 medalje sa državnog prvenstva. To je period u stvari kada ste vi i došli u klub, to su početci vašeg rada otprilike. Ne, ja sam došao kasnije, prije 4 godine sam ja definitivno došao u klub. Prije toga sam, u to vrijeme sam bio član karate kluba Crvena zvezda iz Beograda, pa poslije toga sam bio u nekom drugom klubu i negdje možemo reći dolaskom mojim u karate klub Jadran, on doživljava svoju neku novu povijest. Došlo je do odlaska tih osvajača medalja, zvijezda kluba. U stvari nastupila je smjena generacije. Nastupila je smjena generacije jer klub nije mogao zadržati te natjecatelje. Oni su u reprezentaciji afirmisani, neki od njih Livius, Bunda i tako dalje drugi, koji su poznati široj karate javnosti. I od tog perioda počinje novi rad u ovim objektima i u novom, tako reći, sastavu. A recite mi u ovom trenutku koliko klub ima članova? Pa trenutno klub broji negdje oko 300 članova svih raznih uzrasta i kategorija. Od toga natjecatelja aktivnih? Ima oko 40 natjecatelja također, od pionirskih kategorija do seniorskih i muških i ženskih natjecatelja. Klub se zasniva u stvari na pionirskoj školi. Osnov svega je pionirska škola. Pa uglavnom naša najmasovnija selekcija je pionirska škola. Ona broji negdje oko 60 aktivnih pionira, poslije ovoga ćemo mi njih vidjeti. I ostalo su seniori. I inače, klub radi u 4 zasebne grupe. Jedna grupa je prva takmičarska ekipa, druga grupa je karate škola, zatim imamo pionirsku školu kao najmasovniji dio našeg kluba i zasebno treniraju žene. I kakav je, već kad smo kod žena, kakav je odaziv žena s obzirom da karate, ovako kad se malo promisli, ipak je to jedan sport više priliči muškarcima nego ženama? On je atraktivan kod upisa, javi se dosta djevojaka iz grada, međutim kasnije kada dolaze na prezanja i kada već treba više odricanja za sport, manje izlaska u grad, onda odlaze, ostaju samo one najupornije. Prošle godine ostvaren je niz značajnih rezultata. U prošloj godini možemo reći da je taj naš rad uložio plodom, tako da imamo u prošloj godini najuspješniji smo u Hrvatskoj u juniorskoj konkurenciji, što govori da pravi dani i pravi rezultati tek dolaze. Prošle godine smo ekipni prvaci Hrvatske u izvođenju kata, zatim drugi u borbama, ovo govorim sve za juniorsku konkurenciju, i odnosno ukupno, ističemo ova dva rezultata, ali ukupno sa prvenstva Hrvatske imamo 13 zlatnih medalja, imamo 11 srebrnih i 4 brončane medalje. Sa prvenstva Jugoslavije, najsvježije ste rekli malo prije, smo osvojili treće ekipno mjesto u izvođenju kata za juniore i još imamo 4 četvrta mjesta ukupno sa prvenstva države. I kako je po vama budućnost kluba Jadran? Pa kad bi se govorilo o onome samo što mi dajemo, onda bi ja predvidio izuzetno ružičastu budućnost. Međutim, situacija u sportu, a i u karateu je vrlo teška, tako da je teško sada reći kako je. 40 natjecatelja, teško je slati širom zemlje na natjecanja, pa ja se nadam da će se iznaći sredstva. Nadam se da će i Split imati više razumijevanja za ovaj sport, obzirom da možemo
sa sigurnošću slobodno tvrditi da je karate najmasovniji, odnosno ako ne najmasovniji, među najmasovnije sportove u Splitu. Koliko je u Splitu u stvari klubova? U Splitu imamo 16 karate klubova koji su registrirani. Neka svaki karate klub ima po 200 minimum članova, onda je to negdje oko 3500 članova. Što samo po sebi govori da je tu niz članova. A finansiranje je samo od sofke i od minimalne članarine koju klub uzima od članova. Dobro, jeste upoznati sad sa situacijom sa ovim novim zakonom o športu koji donosi novine i po kojem, jel znate uopće kako ćete sad sredstva dobivati? Pa nešto sam upoznat, odnosno upoznat sam dosta da ta reforma će pogoditi u prvom redu one najmanje klubove. U tom smislu rečeno. Pa i karate ima neka prestrojavanja u tom pogledu, tako da možemo reći da je Karate Savez Splita konačno zaživio. Organizirali smo se. Mi imamo u Splitu više stilova. Split je poznat po tome. Od full kontakta koji je afirmisao, tako reći, sport širom svijeta, pa Mugendo stil, zatim Aikido, Jitkundo i najmasovniji dio karatea koji mi vježbamo. Mi smo se ujedinili, Karate Savez Splita je trenutno jedinstven, tako da je sve te vještine srodne osim judoa koji ima svoj savez, sjedinu u jednu grupaciju i jedinstvenim nastupom. Vjerujem da ćemo uspjeti da održimo ovaj natjecateljski dio sporta. Karate klub Jadran trenira u sportskom centru ratne mornarice. Kako ste to dogovorili? Pa ja sam starješina ratne mornarice i imam razumijevanja velikog od strane komande ratne mornarice. U sportskom centru mi, pored naših članova, odnosno svi su naši članovi, mi obučavamo i pitomce i oni su naši natjecatelji također, tako da ove objekte ne plaćamo i to je jedna velika pomoć za nas. Da, u svakom slučaju velika pomoć. Međutim, malo da se vratimo na tu pionirsku školu. Mene zanima, na primjer, sa koliko godina jedno dijete može početi trenirati karate? Pa, to je često pitanje koje svi postavljaju i kad dolaze u klub i tako dalje. Ja bih odgovorio da ono dijete koje je u stanju da sluša, znači zavisi od djeteta da sluša trenera, ono može doći 6-7 godina i dalje. Karakteristično je da kod pionirske škole, mislim, tu zbilja po mome mišljenju treba biti vrhunski stručnjak. Jer kod pionira koji je u razvoju treba pravilno razvijati sve njegove motoričke sposobnosti, odnosno razvoj tijela. Tako da u prvim godinama ne ide se ka maksimalnim opterećenjima, ka učenjem nekih vrhunskih tehnika, već jedna igra, razonoda i kroz to provlačimo vještinu karate, odnosno samoodnovu. Kakav je stručni kadar u klubu? Pa rekao sam da klub radi u 4 grupe. Svaku grupu zasebno vodi stručno osposobljen trener. Kod nas su svi treneri majstori karate sporta koji su položili za zvanje i pored toga imaju položeno zvanje za trenera koje se organiziralo po seminarima. Svake godine su vodili naši najistaknutiji karate majstori u zemlji. Dobro. To su treneri, ja bih pomenuo, pored mene, tu su treneri pionirske škole Guslov Željko, nekadašnji našeg kluba, zatim Kuzmanić Roberto koji vodi karate školu, Zoran Jurić koji vodi žensku ekipu i ja prvu ekipu. Možda da razjasnite malo borbe i da kažete nešto o katama. U klasičnom karateu, ja koristim ovaj termin zato što sam ga ovdje u Splitu naučio, taj klasični karate, inače poznat je kao karate samo. U klasičnom karateu borba traje 3 minute za seniore, 2 minute za juniore. Zaštićeni su sa rukavicama lakšim nego u full kontaktu borci i kontrola udaraca. Znači nije full kontakt ni semi, odnosno polukontakt, već ima kontrola u određene vitalne tačke i tako se dosuđuju i poni. S tim što takmičar mora dočarati da je on mogao udariti protivnika. Na drugoj strani u katama, kate to su borbe sa zamišljenim protivnikom ili skup povezanih karate tehnika, udaraca i blokada koji se spajaju u određenu cjelinu. Ima tačno određeni broj kata koje se izvode na natjecanja i daju se ocjene od strane 5 sudaca za izvedenu katu. I što je po vama atraktivnije, borba ili borba protiv pravog protivnika ili protiv zamišljenog? Svakako borba protiv pravog protivnika, to je atraktivnije. Međutim,
ni u kom slučaju nije lakše pripremiti se za uspješno